ne znam na koju točnu zemlju mislite da to postoje javnog interesa, može da mi specificirate pa da vidimo to. Pa, na primjer, i Luksemburg. Aha, dobro. Dakle, mi smo ovdje u prijedlogu koji je bio danas na vladi dodatno doradili ono što je bilo na javnom savjetovanju. Dakle, vidjeli smo primjedbe pa i novinara. I tu smo dodatno zapravo zaštitili novinare da ne mogu biti počinitelji, poticatelji, ali isto tako pomagači u ovome kaznenome dijelu. Dakle, imamo faze kaznenog postupka, dakle to su izvidi i koji su tajni i imamo istraga koja je nejavna. Dakle, to su dvije faze koje mi štitimo kroz ovo kazneno djelo, držeći da je probitak kaznenog postupka na prvom mjestu. Dakle, mi smatramo da to nije bez razloga su te faze kaznenog postupka proglašene tajnim, odnosno nejavnim. Isto tako, predsjednik Vlade je istaknuo da postoje nadležna tijela koja trebaju, kada postoji javni interes, komunicirati o određenim informacijama koje se odnose na kazneni postupak. Dakle, ta tijela su prije svega Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, koje može komunicirati, ono što može komunicirati, da ne ugrozi prava sudionika ili stranaka u samom kaznenom postupku. Tako da vjerujem da smo napravili jedan iskorak u odnosu na prijedlog koji je bio na javnom savjetovanju. I evo ono što ste vi čitavo vrijeme govorili, isticali, dakle dodat je stavak drugi ovoga članka gdje se zapravo novinare štiti kroz taj stavak. Da li ono što vas ja sada pitam je, dakle, to da ste uvrstili u ovaj zakon da se procijenili nešto od javnog interesa kada izlazi u javnost, ne bi smetalo ničemu. Zašto to nije uvršteno kao stavka kom bi se osiguralo da u slučaju da ta državna tijela kojima vi pričate ne iznesu sve što bi se trebalo iznijeti ako postoji javni interes, zašto se ne zaštite oni koji bi u budućnosti iznosili stvari javnog interesa? Javni interes je svakako nešto što se očekuje od nadležnih tijela da tome komuniciraju. Dakle, naše stavne nadležne tijela trebaju komunicirati o onome što je javni interes. I to je naš stav. Dobro, ali ako to se ne dogodi, zašto ne bi zaštitili ono što stoji sad? Dakle, mi smo se odlučili na ovakav prijedlog ovoga kaznenog dijela, dodatno smo zaštitili novinare, tako da ne vidim razloga zašto sad raspravljati o tome. Dakle, imamo dva čitanja u Hrvatskom saboru, tako da, evo, vidjet ćemo u saborskoj raspravi sve konkretne prijedloge i razmotrit ćemo. Ukoliko novinari kažu informaciju, nije li to ujedno poticanje novinara? Mi smo jasno naveli da novinar ne može biti sankcioniran kao poticanje. Znači ne može na nikakav način? Da, znači ne može biti sankcioniran ni kao počinitelj, ni kao poticatelj, niti kao pomagač. Dakle, nema nekog načina. Ako traži informaciju, može, znači ako novinar pita nekoga od uključenih proces o stvarima koje mogu se pričati, da li novinari mogu biti, ne znam, posluškivani, pretresani procesu, oduzdajima, oprema, ne znam, telefoni? Dakle, novinar ne može biti sankcioniran po bilo kojoj osnovi, po nijednoj osnovi u odnosu na ovog kaznenog djela. Ali to kaže da zapravo i samo poticanje kaznenog djela je kazneno djelo. Ali ne može biti kao poticatelj. I sud za ljudska prava, Europski sud za ljudska prava također traži zaštitu javnog interesa kada se izlazi u javnosti. Ona pitanje zašto... Mi smatramo da javni interes ostvaruje kroz komunikaciju nadležnih tijela. Kažem, postoje zakon u dva čitanja, postoje rasprava u Hrvatskom saboru, tako da, evo, vidjet ćemo. Da, ali mi premijer ste do sad nekoliko puta spočitavali državnom odvjetništvu da ne komunicira dovoljno s javnošću. Ako se to dogodi i sa novim glavnim državnim odvjetnikom, kako onda takva tijela iznose stvari u interesu, koje su u interesu javnosti? Dobro, to je sad hipotetsko pitanje. Dakle, mi čitavo vrijeme s svakom izvješću o radu državnog odvjetništva svake godine ističemo potrebu da se više komunicira, da se daje više informacija koje su potrebne javnosti. Tako da to ćemo učiniti i u budućnosti. Suci dalje prijatelje što se tiče parlamentarnih izbora, dakle tamo stoji
odredba da članovi izbornih povjerenstva se biraju iz reda sudaca ili uglednih pravnika. Tako da vjerujem da postoje uglednih pravnika koji mogu biti članovi izbornih povjerenstva. Što se tiče samoga štrajka sudaca, što se tiče evropskih izbora, dakle tu postoje odredba samo što se tiče sudaca. Međutim, ni prvi put prošle godine nisu svi suci štrajkali, tako da vjerujem da će, da će se naći dovoljno sudaca da budu članovi izbornih povjerenstava. Dakle, moram istaknuti da smo mi prošle godine značajno povećali plaće sudaca. Ja ne vidim opravdanje za ovaj štrajk ako se želi graditi neki dugoročni odnos između Vlade i Udruge hrvatskih sudaca. Dakle, mi smo u razgovorima s njima isticali da postoji potreba na jednom cjelovitom rješenju koje bi uredilo pitanje plaća sudaca i drugih pravosudnih dužnosti, i to ćemo raditi.